U običajnom parlamentarnom djelovanju kada se želi postići za neki propis dvotrećinska većina da se konzultiraju stranke i klubovi koji zajedno imaju dvotrećinsku većinu, nije to ništa novo. Mogu reći da se priprema sjednica odbora za Ustav u kojem bi se definirao prijedlog ustavnih promjena, izmjena Ustavnog zakona o Ustavnom sudu. Dobar dio naših prijedloga je prihvaćen, hoće li svi biti prihvaćeni, vidjet ćemo. Ali dok ništa nije gotovo, dok sve nije gotovo, to je stara narodna poslovica u tom slučaju. Koje su izmjene na stolu? Tiču se referendumske materije i način djelovanja Ustavnog suda. Samo da vi imate i šire zahtjeve, što je s njima? Ja sam prije par mjeseci dao jedan prijedlog kojima bi u dobrom dijelu pokrili osnovni zahtjev koji imamo, pa ćemo vidjeti kako će biti uvršten u promjene Ustavnog zakona Ustavnom sudu. Konkretno tiče se prijedloga da se one odluke koje Ustavni sud već jednom donio, da bi ih se promijenilo, treba bitno veća većina od obične. Na taj način bi mnoge odluke Ustavnog suda, posebno one koje su štitile ljudska prava, ajde neću reći zacementirali, ali dali im želje za utemelje da bi izdržalo i veći društveni potres nego što je bio ovaj zadnji. Ako se vaš zahtjev ne prihvati, ne naiđe na odobravanje vladajućih, hoćete li vi... Onda se mi zahtjev vladajući neće naići na naše odobravanje. Znači neće biti ništa od ustavne promjene u tom slučaju? Pa ustavne promjene su, kao što sam rekao, dok nije sve dogovoreno, nije ništa dogovoreno. Kako još nije sve dogovoreno, onda možete izvući zaključak. Ali, nema smanjivanja paketa i dalje je sve mora biti prihvaćeno. Ne, samo može biti ona drugačija mašna na vrhu paketa. To je prostor za djelovanje. Ali paket je... Paket je, da. Da. Sutra kreću upisivanje državnih obveznica, hoćete se vi odlučiti? Ako se na to odlučim, to će biti vidljivo u mojoj imovinskoj kartici, ako se ne odlučim, onda neće. Ja ne dajem. Ja nisam ekonomista po struci, pa ne dajem drugima savjete tog tipa, ali poslušat ću savjete. Ne, rekli ste oču, pa ono. Pa nisam ja tu, kolega Lalovac je imao iz određenog razloga potrebu mene spomenuti u tom kontekstu, pa ako ministarstvo financija ima ideju da im budem ovoga, da im budem maskota, onda će se oni meni javiti, ne mora ja to direktno vama. Vaše kolege tvrde da je riječ o PR triku, da je riječ o financiranju HDZ-a pred izbore. Vi ne Nisam to vidio, pa ne mogu komentirati. Vaša kolegica Mirela Arnajtović je pitala da je riječ PR triku kojom se financira HDZ i pred izbore. To su ljudi ponovili zeleno-ljevog bloka, to nije vaš stav. Pa nisam to vidio, to ste mi sad vi rekli, pa to ne mogu sad komentirati, volio ću to objašnjenje. Naime, kolega Lalovac je rekao da je to u redu, a kolegica Ahmetović da nije. Sad bi ja trebao odbirati između kolege Lalovac i kolegice Ahmetović. Pa već sam rekao u odgovoru gospođi. Rekao sam gospođi i hoću ja kupiti. Ako mislim da je to PR trik, neću kupiti, ako mislim da je dobro, onda hoću. Znači još ne mislite ništa? Ne, to što mislim, to je moja privatna stvar, neću vam reći ovaj put. To nije tema koju sam ja... To je za mene, neću reći ne tema, ali u mojoj stranci ima oni koji se tim temama bave, pa će oni govoriti. Znate da sam ja vrlo, kako bi rekao, Butković osrednjih mogućnosti, bavim se ovako ovim ustavnim promjenama, izbornim sustavom, politički sustav, pravosuđe i tako dalje. Ovo je ekonomija, tu prakticiram ono što mi kažu oni koji o tome znaju više od mene. Hoćete se i vi konfrontirati sa suprugom, kao neki ministar, ili ćete samo da nešto odlučiti? Obzirom da je zajednička imovina, onda sam u tom kontekstu ja shvatio što je ministar primorac htio reći. Pa mu je dosta pametno, inače bi ga supruga mogla tužiti da je bez nje dao nešto. Znači i vi ćete u konsultaciju? Ja ne znam jeste vi imate iskustvo u razgovoru sa mnom, ono što vam ja ne želim izgovoriti, vam neću izgovoriti, pa makar vi postavili 54 sugestivna pitanja da ja to potvrdim. Naslov tražite negdje drugdje. Dobro, ima li... da ste mogli bolje skoordinirati, mi smo baš pravili izjavu o obveznicama. Možete li komentirati izjavu? Vi ste tražili izjavu oko obveznica nakon što su vam dva člana moje stranke već dali izjavu. Kako nisu? Kolegica Ahmetović je tvitala, a kolega Lalovac je na vašoj televiziji govorio. Nemojte da vam kažu da prvi 6DP-ovaca imate u programu. A mislite da se nešto drastično promijenilo na svjetskom tržištu obveznica zahtjeva korekciju stava? Ne, ja sam. Imate li mišljenje o izjavi Andreja Plenkovića
Karlovca, koji kaže da je njegova vlada dovela zemlju u poziciju među 15 najrazvijenijih zemalja i posebno zanimljiva izjava koja kaže da se većina oporbenih aktera ne identificira s procesima hrvatskog identiteta. Ne identificira s procesima identiteta. Pa da je si... dio hrvatske oporbe i da tu leži snaga HDZ. Kako to tumači? Predsjednik HDZ-a ima pravo o svojoj stranci govoriti najljepše, a naša dužnost kao oporbe je narodu govoriti ono što je točno o HDZ-u. A to kako funkcionira HDZ čitamo svaki tjedan. Svaki tjedan čitamo samo zato što Nacional izlazi tjedno. Da izlazi dnevno čitali bi svaki dan. Tako da je premijer u nekom svom filmu i očito da će u tom filmu još neko vrijeme ostati dok ga ovi njegovi ne pošalju u ropotarnicu povijesti kao što su poslali Jadranku Kosor, Karamarka, Sanadera i tako dalje.